Pitali smo ga što to pjeva, nije nam želio reći. Tužan, svaki dan plače, svaki dan tužan. Oću Finjski, ja imam sistera Finjska. Na trenutke se i razvedri, pa opet padne u depresiju, kaže Jelena, psihologinja koja svaki dan provodi s ovim dečkima. Možemo reći da su svi oni pomalo i povremeno, ali dosta često depresivni. Neki od njih malo više. Bilo je slučaja samoozljeđivanja. Djeci je teško nositi se sa svime što im se dešava. Ahmadu su ujak i bratić rekli da dođe u Njemačku. Krenuo je i došao do Slovenije. Dalje nije mogao. Bio je maloljetan, bez pratnje. Vratili su ga u Hrvatsku. Da stvar bude gora, nakon tisuća kilometara puta od ratne Sirije, rođaci su se predomislili i rekli mu da ne može doći. Far away from my family and my cousin, my uncle, I thought that they are my family, they would help me, but they let me down. Obojice su živjeli u gradovima. Ahmad u Damasku, glavnom gradu Sirije. Bavio se skejtenjem, igrao nogomet, išao u školu. Kaže, voli rok. Slično djetinjstvo je i 16-godišnjeg Tvanea iz iračkog Kurdistana. Bili su samo klinci, a onda je došao rat. Kako ne bi završili s puškom na ramenu ili na njezinu nišanu, roditelji su ih poslali u svijet. Dali im novca koliko su imali i rekli, spašavaj živu glavu. Sami, bez igdje ikoga, krenuli su put zapada. Ne mislim da su to loši roditelji, to su roditelji koji su se našli u okolnostima koji su ih natjerali na ovakve vrlo kritične mjere. Dječak kojeg smo upoznali, koji je bio najmlađi dječak bez pratnje u Hrvatskoj, imao je samo 11 godina, došao je iz Afganistana i završio je samo prvi razred, upravo zbog toga što je škola u njegovom selu bila zatvorena. Osim toga, njegovi roditelji su se suočavali sa prijetnjom da on bude regrutiran u neku od vojnih skupina. Ovo su vrlo lako mogli biti Abdullah i Muhammad. Tri su čamca krenula iz Egipta, dva su potonula i u smrt odvela stotine. Oni su imali sreće. Bili su pastiri i sirotinski četvrti Aleksandrije. Rata ondje nema, ali nema ni mogućnosti. U domu sumnjaju da su uopće išli redovito u školu. Poslani su, kako kažu, rodbini u Italiju. Roditelji su u Egiptu. Oni su njih poslali, sad ne možemo to znati točno kako je to bilo, ali s osobama od povjerenja. Da li su to bili neki rođaci, prijatelji, uglavnom s odraslim osobama koje, gdje oni su se usput pogubili. Osobe od povjerenja su zapravo krijumčari ljudi. Nakon što su se domogli Europe, tek tada je slijedio pravi pothvat. Putovali su s nepoznatima, gladni, prljavi, mokri. Muhammad je imao 13, a bratić mu Abdullah tek 12 godina. I to su bili za njih vrlo traumatična iskustva. Jako smo se trudili raditi na tome, znači imali su pomoć odgajatelja, psihologa, psihoterapeuta. Mislim da negdje sada taj problem je dosta riješen kod njih. Ova ostala djeca su također prošla, dakle, veliki dio puta pješke, bez hrane, bez odjeće, ovdje su dovedena u vrlo lošem stanju. 19 djece poput njih u našoj zemlji. Do migrantske krize, maloljetnici bez pratnje bili su rijetkost. Ova situacija je zapravo vrlo nova za sve zemlje koje su zemlje tranzita ili zemlje krajnjeg odredišta. Mi upravo danas počinjemo konferenciju u kojoj okupljamo 9 zemalja iz našeg susjedstva koje će razgovarati o izazovima na koje nailaze, jer svaka zemlja ima svoje izazove. Neke zemlje imaju i puno više djece nego što imamo djece u Hrvatskoj. Sve to zahtjeva jedan sustavni odgovor koji će se temeljiti na naučenim lekcijama. Moj prvi susret je zapravo bio s jednim malim dječakom od 10 godina koji je sam završio u Hrvatskoj i on je bio u očajnom psihičkom stanju. To je zapravo bio moj prvi susret s tom djecom i
poznajući, kad sam njega upoznala, sam se odlučila nekako uključiti u cijelu ovu priču. Status malih Egipćana je najteži. Dok se za ostale dječake zna da imaju rodbinu na zapadu, ujaka kojeg spominju Abdullah i Muhammad, talijanske vlasti nisu pronašle. Vjerojatno ni ne postoji, a time ni mogućnost da ih hrvatske vlasti puste u drugu zemlju. Egipatske vlasti traže da se vrate u Egipt. Jel? Što za njih to znači? Ono što njih čeka u Egiptu, to je najvjerojatnije maloljetnički zatvor. A oni za povratak ne žele ni čuti. Otišli su bez odobrenja vlast, bez vizu, bez basoša. Njihova mama bila u zatvoru mjesec dana. Zbog toga? Zbog toga. Koji njima dao novce, koji njima dozvolio da ide van. Rijad je Sirijac koji u Hrvatskoj živi više od 50 godina. Živio je i u Egiptu. Od početka migrantske krize pomaže pri prevođenju. On je ovoj djeci nerijetko i djed, i mama, i tata, i cijeli svijet. On jedini govori njihov jezik, a ono što ga najčešće pitaju je... Kad će ići? Kad će ići? To je glavno pitanje. To je glavno pitanje. Sami su. Imaju samo jedni druge. Obitelj je daleko. Pomažu im ljudi u Osječkom domu za odgoj djece i mladeži. Volonteri. Nemaju novca, nemaju svoj krov nad glavom, ni prijatelje. Dočekale su ispuštene rampe na granicama, što je najgore, nemaju nade. Još uvijek su djeca, ali i sa iskustvom s kojim bi se teško nosili i mnogo stariji. Umjesto da žive, životare. Prekidaju monotoniju igrom, loptom. Ništa im drugo ne preostaje. Ja mislim sad da ja tražim da idu barem u neku školu, u surfu ili neke večerne škole, jer tako ne ide, jel? Nervozni, ne može s njima baratati. Što da oni po cijeli dan? Na internetu. Samo su na internetu? Samo na internetu. Djeca u školu ne idu. Osnovna škola je obvezna, ali srednja naime nije, a i školovanje im, kako kažu, nema tko organizirati. Oni sami i ne pitaju, jer ovi zidovi su za njih samo privremeni, barem tako misle. Jedino što žele jest otići. Ahmad se svaki dan čuje s majkom, očajan je. Kaže, po gradu i dalje padaju bombe, struje nema više nego što ima. Majka mu je bolesna i stara, a rođac iz Njemačke, oni više ni ne pitaju za njega. I don't know what will happen. I mean, because even when holiday came, you call it in Croatian Bajram or something like that, my cousin Michael didn't send anything to me. If they didn't send a message to me that you are good, you are fine, how you are doing in Osijek, in Croatia, never. So, like, I'm alone here. So that's it. Tvaneova sestra rješava papire za njegov dolazak u Finsku, ali sve ide vrlo sporo. Ja sam za Griška, dođem za Makedonija i Srbija i Hrvatska idem za Slovenija. Slovenija je jedan translator za Sirijan, kaže Irak nema war. I nisi mogao ići? Deport in Hrvatska. Brate meni za Kurdistan, ja dođem tu. Ovdje je 5 mjeseci. Ahmad, mladić iz Damaska, broji 7 mjeseci, a ova dvojica klinaca punih godinu dana. Ja mi se negdje iskreno nadamo da je to neki privremeni status i da će se njihovi problemi riješiti, da će oni doći do destinacija gdje su se i uputili, jel? Dan kada smo ih posjetili, bilo je netom uoči odlaska njihova prijatelja Sabura, dječaka koji je također sam došao izbjegličkom rutom i to iz Afganistana. Dobio je papire, ide rodbini u Njemačku, ne skida smiješak s lica, ali pred kameru ne želi. On je svoj san ostvario, na ostalima je da čekaju. Emocije su pomješane. Budu jako sretni zbog prijatelja koji je dočekao bolju budućnost, ali to su nam zapravo najtužniji dani ovdje koje provodimo zajedno. Uvijek kada netko ode, izgube prijatelja. Pošto ih je tu malo i nemaju puno osoba koje su im bliske po tom svom načinu života, jeziku, kulturi i svemu, oni se jako uvežu. Tu je ta i tuga i bijes i bespomoćnost što neko odlazi, a oni ostaju. Gledaju kako je drugi dobio nadu, bolju budućnost, a oni su već mnoge druge ispratili i čekaju ovdje i dalje. Tvane je sa punoljetnim bratom bio u Hrvatskoj. Nakon nekog vremena brat mu se odlučio vratiti u ratni Irak. Pa kako bude. Tvane odbija, kao i Ahmed koji se jedva izvukao iz Damaska.
If I go back to the mosque, maybe I will be dead. Maybe I will die. And my family, all this time, they are trying to get money just to travel out of Syria, even to Turkey or to Lebanon, and they cannot. Because the situation is so bad, and like day after day, you should pay more money to travel out of Syria. Because the situation is getting worse. No one wants peace in Syria. They are all fighting each other, and they don't care about like the innocent people. They don't care about them. So how to end it? Politika Njemačke lagano mijenja svoj stav prema migrantima. Mađarska je organizirala i referendum. Žice su podignute, postavlja se vojska na granice. A razlog zbog kojih ljudi bježe i dalje u drugom planu. Kamo sa svim tim ljudima, pitaju se. Zašto bježe? Zašto se ne brane? Zašto dolaze i oni gdje nema rata? Pitanja svi postavljaju. Ne i djeca. Oni to ne razumiju i ne trebaju razumjeti. Oni trebaju sigurnosti, dom, bez uvjeta, odmah. Gledajući kroz naše odgajatelje i kroz našu djecu, mislim da su ih prihvatili. To su draga, dobra djeca koja, eto, nažalost, su imali tako tragične sudbine. Mislim da im je mjesto, da će svoje mjesto pronaći i ovdje ako ostanu. Tvane želi poput svog brata postati liječnik. Dvojica Egipćana samo žele u Italiju. Ahmad sanja posao u kojem bi pomagao drugima. A dok čeka da netko njemu pomogne, mjeseci prolaze. Njihovo mjesto i dalje ostaje Osijek. Divan grad, mnogima još divnijim dom. Mnogima, ali ne i njima.